Poštovani učenici, dobar dan. Evo, danas ćemo malo proći kroz modernu fiziku, dakle ponovit ćemo malo ovo što smo radili u protekla 2 tjedna. I ovdje na ovom prvom slajdu vidite sa vaše desne strane rješenja koja sam vam objavio u Lumenu. To su rješenja naše domaće zadaće koje ste većina vas poslali na moj mail riješili, ali neki od vas su imali problema sa nekim numeričkim zadacima. Stoga ćemo danas malo ukratko ponoviti ovaj dio moderne fizike i ja ću vam riješiti svaki od ovih zadataka kako bi vam oni bili jasniji. Prvo ćemo krenuti sa zračenjem crnog tijela. Dakle, na stranici 48. radne bilježnice, odnosno u materijalima, PDF materijalima koji su priloženi u Lumenu, naći ćete pitanja i zadatke iz područja zračenja crnog tijela. Uglavnom ste svi riješili pitanja i nije bilo problem riješiti pitanja iz ove domaće zadaće, međutim malo sa ovim numeričkim zadacima je bilo nekakvih problema, pa ćemo malo ponoviti sve skupa i probati riješiti te zadatke. Dakle, zakone zračenja crnog tijela, koje smo mi učili još dok smo bili na nastavi, tu postoje dva zakona. Dakle, Wienov zakon, koji glasi ovako, znači lambda puta t jednako c. Ovaj ovdje c, to je u stvari Wienova konstanta. Evo vidite koliko ona iznosi i to je jedna formula koja je vrlo jednostavna i pomoću nje možete stvarno dosta zadataka iz zračenja crnog tijela riješiti. Često uz kombinaciju Wienovog zakona ide i Stefan Boltzmannov zakon, a formula koja nam daje ovdje je taj Stefan Boltzmannov zakon. Evo vidite ovdje I je jednako sigma puta t na četvrtu. Ta sigma to je u stvari Stefan Boltzmannova konstanta. Ono što sam ja vama ovdje u stvari htio još dodatno napomenuti je u stvari kako ovu formulu možete napisati u jednom malo i drugčijem obliku. Inače snaga P je u stvari I puta S. I puta S gdje je S površina tijela koje isijava iz sebe elektromagnetsko zračenje. Tako da kad ovaj intenzitet, dakle ovo uvrstite u ovu formulu, vi možete dobiti ovakvu formulu. P je jednako sigma puta S puta T na četvrtu. I ova formula se vrlo često koristi upravo u ovom dijelu fizike. Na državnoj maturi u knjižici formula imate jedan dio koji se odnosi na modernu fiziku. U ovom dijelu su sve formule koje možete na državnoj maturi koristiti iz moderne fizike. Ono što mi u stvari danas radimo ovdje, to je ovaj dio ovdje, evo vidite ga ovdje, to je onaj Stefan Boltzmannov zakon koji smo malo prije spomenuli i ovo ovdje, to je Wienov zakon koji smo također malo prije spomenuli. Imate ovdje u Wienovom zakonu ovdje jednu konstantu, to je konstanta B, a taj B to je u stvari ono što smo malo prije nazvali C. To bi bila Wienova konstanta, tako da evo, različitim materijalima ona je različito prikazana, ali na državnoj maturi morate paziti jer je ona označena malim slovom B. Ono što još ovdje imamo, poznate vama formule koje smo mi već do sad spominjali, to je ovo, energija fotona. Onda dalje imate ovdje fotoelektrični efekt koji ćemo u sljedećem satu spomenuti. Onda imate ovdje de Broglievu valnu duljinu, to ćemo isto sljedeći put spomenuti. I ovdje dole, evo ga ovdje, to je onaj Bohrov model atoma, odnosno to smo radili u razvoju modela atoma, pa ćemo malo i taj dio spomenuti. Ono što nismo do sad uopće spomenuli, to je ovo. To se odnosi na nuklearnu fiziku, to je tema koja nas tek čeka i nju ćemo do kraja nastave odraditi. Ovaj ovdje isto dio i ovaj ovdje isto dio se odnose na nuklearnu fiziku. A ovo gore, to smo na početku, ako se sjećate na početku nastave 4. razreda radili i taj dio se odnosi na specijalnu teoriju relativnosti. Zadatak koji ste imali u domaćoj zadaći iz zračenja crnog tijela glasi: kolika je snaga zračenja tijela kuglastog oblika površine 20 cm2 pri temperaturi 250 stupnjeva Celzijusevih. Većina vas je ovaj zadatak riješila točno, međutim bilo je nekoliko učenika koji nisu mogli doći do točnog rješenja. Ja pretpostavljam da se tu radi o pretvorbama mjernih jedinica, pa ćemo proći kroz ovaj zadatak onako detaljno kako biste došli do točnog rješenja. Dakle, prvo što morate napraviti u ovom zadatku jest zapisati površinu S koja iznosi 20 cm2.
Ove centimetre kvadratne treba pretvoriti u metre kvadratne i to se izvodi na sljedeći način. Ovih 20 prepišete, a 1 cm iznosi 10 na minus drugu metara. Ovdje se radi o centimetrima kvadratnim, pa ovu pretvorbu treba dignuti na kvadrat kako bi to sve skupa bilo u metrima kvadratnim. Sad ćemo ovo malo razriješiti, znači ovih 20 prepišete, a ovdje imate situaciju gdje imate potenciju potencije, pa se ovi eksponenti samo pomnože i dobijete 10 na minus četvrtu, to bi bilo metara kvadratnih. Može ostati u ovakvom zapisu, a može se to malo i ljepše napisati kao 2 puta 10 na minus treću metara kvadratnih. Dalje, imate temperaturu koja iznosi 250 stupnjeva Celzijusevih. Temperatura u stupnjevima Celzijusevih, podsjećam vas, piše se malim slovom T i tu iznosi 250 stupnjeva Celzijusevih. Ovo treba pretvoriti u kelvine i to se izvodi na sljedeći način. Temperatura u kelvinima označava se velikim slovom T i na ovih 250 stupnjeva Celzijusevih treba samo još dodati 273 kako biste to sve skupa dobili u kelvinima. To sve skupa iznosi 523 kelvina. Ovaj zadatak ćete u stvari vrlo jednostavno riješiti. Ovdje se radi čisto o uvrštavanju u formulu, pa ćete napisati Stefan Boltzmannov zakon, jer Stefan Boltzmannov zakon u stvari vam ovdje daje rješenje ovog zadatka. Podsjećam još jednom, ovaj ovdje sigma je konstanta koju imate u materijalima, možete pogledati koliko ona iznosi. Ovaj ovdje S treba naravno uvrstiti u metrima kvadratnim, to je to. I temperatura naravno ona mora biti u kelvinima kako bi to rješenje bilo točno. Kad sve skupa uvrstite u ovu formulu, dobit ćete u stvari rješenje od 8,48 vati, što možete zaokružiti na jednu decimalu, a to je 8,5 vati. Evo, to bi bilo rješenje ovog jednog jednostavnog zadatka. Sljedeći put ćemo ponoviti fotoelektrični efekt i Borov model atoma. Također ćemo riješiti zajedno i one ostale zadatke koji su bili za domaću zadaću i nadam se da ćete uspjeti to popratiti i da će vam biti malo jasnije kad vam to riješimo na ovaj način. Evo, lijepo se zahvaljujem i vidimo se sljedeći put.